Pismo masona objavljeno 1959. razotkriva rat s Izraelom. Tako će ljudi primiti svjetlo Lucifera. Zapovjednik William James Guy Kerr, kanadski mornarički obavještajac engleskog porijekla, u svojoj knjizi iz 1959. Sotona, knez ovoga svijeta, tvrdio je da postoji pismo u kojemu se potanko iznosi plan za tri svjetska rata. Pisao je da je pismo napisao Albert Pike, veliki zapovjednik univerzalnog slobodnog zidarstva, mason. Pajkovo pismo bilo je poslano Giuseppe u Mazaniju, a u njemu su točno opisana prva dva svjetska rata onako kako su se dogodila. No kako je pismo objavljeno u knjizi kad su ratovi završeni, vjerodostojnost sadržaja pisma počiva na onome što je Pike navodno rekao o trećem svjetskom ratu, a što je danas u kontekstu događaja koje gledamo u Izraelu. Treći svjetski rat, objavljeno 1959. U knjizi piše sljedeće. Treći svjetski rat mora biti potaknut iskorištavanjem različitosti uzrokovanih agenturom iluminata između političkih cionista i vođa islamskog svijeta. Rat treba biti vođen na takav način da se islam, muslimanski arapski svijet i politički cionizam, država Izrael, međusobno unište. U međuvremenu ostale će nacije još jednom podijeljene po tom pitanju biti prisiljene boriti se do točke potpune fizičke, moralne, duhovne i ekonomske iscrpljenosti. Nahuškat ćemo nihiliste i ateiste, isprovocirat ćemo ogromnu socijalnu kataklizmu koja će u svojim strahotama narodima jasno pokazati učinak potpunog ateizma, izvor divljaštva i najkrvavijeg previranja. Tada će širom svijeta građani prinuđeni braniti se od revolucionarnih svjetskih manjina, istrijebiti te uništavače civilizacije i gomile razočarane kršćanstvom, čiji će duh od tog trenutka biti bez smjera i cilja, žudeći za idealom, ali ne znajući na što bi usmjerili svoje obožavanje, primit će istinsko svjetlo kroz univerzalnu objavu čistog Luciferovog nauka, koji će napokon biti iznesen pred javnost. Ta će objava biti rezultat općeg reakcionarnog pokreta koji će uslijediti nakon uništenja i kršćanstva i ateizma, oba istovremeno pobjeđena i iskorijenjena, stoji u tom pismu. Nije ovo proroštvo, nego plan. Ovdje nije riječ o nikakvom nadnaravnom proročanstvu niti predviđanju. Ovdje je riječ o globalnim planovima masonske elite utkanima u našu baštinu, o mreži koja se rasplamsava nad našim glavama bez obzira na ono što svijet želi, jer sve što je vrhuška zamislila, to se i provodi. S jedne strane, rat se događa, a s druge strane radi se na sustavnom zbunjivanju i uništavanju vjernika u Kristu iznutra i same crkve, a sve kako vidimo kao priprema za Lucifera koji će po planu doći u obliku antikrista i kojem će se, kako i Božja riječ kaže, svi pokloniti, pa čak i izabrani. Možemo to spriječiti, odgoditi, promijeniti, ali moramo se probuditi, obratiti, suprotstaviti i žarko moliti,
jer kako se čini sada, planovi se odvijaju bez previše buke. Dok čovječanstvo upija priče o miru i sigurnosti, zabavlja se uz kampanje političkih menadžera koji su završili škole za ispiranje mozga, za ispiranje savjesti i koji sada podložnom ljudstvu prodaju svoju priču, svoju laž koja ubija i nikada nije prestala ubijati ljudski rod od početka svijeta.